Imamo sigurno. Ja inače nisam veliki ljubitelj anketa. Za mene prava anketa dan izbora. Po ovim anketama možete vidjeti da Most ima sigurno mandat. Drugi su upitni. A ne mogu reći da sam pretjerano zadovoljan samom kampanjom. Što se tiče Mosta, Most je stvarno vrhunski odradio kampanju. Podizali smo svjesnost građana i o izborima i o inicijativama i o izazovima koji se nalaze u Europskoj uniji, ali s druge strane oni koji upravljaju državom i koji imaju popriličan utjecaj zbog toga na medije činili su sve da ta se kampanja ne vidi i morate njih pitati iz kojeg razloga, koji tu se interes krije da nema prosječan građani Republike Hrvatske uopće dojam da su neki izbori u tijeku i da će se neki izbori događati. A događat će se izbori koji, ono što sam rekao, 80% zakona po kojima živimo se donosi upravo na oni ljudi koji se biraju na ovim izborima u nedjelju.